Salve! Zimski prijelazni rok bio je vrlo buran u taboru bijelo-plavih. Puno igrača smo doveli, sigurno puno više nego što smo to možda očekivali i planirali na početku ove sezone. Ali nećemo toliko duboko ulaziti što se događalo u tom prvom dijelu ove sezone, ali ono što znamo je da smo prikovani na posljednje mjesto. Apsolutno je sve bilo ispod svake razine, ispod bilo kakvih očekivanja, ispod zapravo bilo čega što bi bilo realno, jer to je ono što je najveći problem. Ovo je totalno nerealna situacija s obzirom o kojem se klubu radi i o kakvim možemo govoriti o uvjetima, ali i kada govorimo o kvaliteti igrača, jednostavno nerealno. I upravo zato morali su se raditi tu veliki rezovi i zato dovodimo u zimskom prijelaznom roku 6 novih igrača. Ja ne znam je se to ikada dogodilo. Mislim da ove sezone stvarno obaramo rekorde, ali nažalost sve su to nekakvi negativni rekordi. Ali ajmo mi pogledati na brzinu što smo mi to sve doveli i kako bi to moglo izgledati u ovom sada drugom dijelu sezone koji zapravo već vrlo uskoro i počinje. Ajmo od početka. Imamo dolasci Borna Barišić, Samuel Kere, Tonio Teklić, Vladan Bubanja, Fran Karačić i Mateo Mejia. To su novi igrači NK Osijeka koji su došli tijekom ovog sada zimskog prijelaznog roka. Neću sada toliko posebno ulaziti u detalje svakog igrača. Ono što mogu reći ovako generalno, reći ću da mi se ovo čini dosta dobro. Mislim da smo zapravo dovodili ono nekako što je i naš trener Željko Sopić prizivao i priželjkivao. To su onako ipak malo iskusniji igrači i ono što on voli nazivati ratnicima, jer za borbu za opstanak trebaju ti ratnici, a ne možda nužno toliko kvaliteta nekakva, Tako da iz te perspektive to izgleda dobro. Manje više su to sve poznati igrači. Po mom nekakvom osobnom mišljenju mislim da je tu Fran Karačić nekako najistaknutije ime. Mislim da je on sigurno jedan od najboljih desnih bekova u ligi, ako ne i najbolji. Ali ono zapravo što sam htio reći u vezi svih njih, odnosno u vezi tih dolazaka, je 4 od ova igrača, znači Akere, Teklić, Bubanja, Karačić su dovedeni na posudbu do kraja sezone i svi imaju opciju otkupa i to bi rekao da je odličan posao. Evo, moram priznati da mi se to čini jako dobro, jer to je najbolji način kupovanja igrača, odnosno najbolji način dovođenja igrača tijekom zimskog prijelaznog roka. Možeš ga isprobati na 6 mjeseci, dogovorio si već iznos, kakav on god bio, i onda ako se pokaže super, već možeš računati na taj trošak, već je dogovoren, a ako se ne pokaže nikom ništa, vratiš ga nazad i to je to. Tako da, što se tiče njih četvorice, mislim da tu stvarno mislim da je tu odrađen jako dobar posao i sviđa mi se taj model, pogotovo, opet ću reći, zato što se radi o zimskom prijelaznom roku. Ono što bi malo prokomentirao, malo detaljnije, je ovaj transfer Davida Mejije, odnosno sada, kako saznajemo, on želi da ga zovemo Mateo. Uglavnom nije to bitno, ali ono što bi tu prokomentirao je, meni se, što se tiče samih njegovih igračkih sposobnosti, to nisam ga baš toliko primijetio. Iskreno nisam baš toliko nešto popratio u Vukovar. Naravno, kad govorimo o Vukovaru, onda govorimo o Gonzalezu, on je bio taj koji se nekako istaknuo najviše, ali Mejiju nisam nešto pretjerano primijetio, tako da iskreno nemam nešto posebno pametno reći. Ono što možemo reći o njemu je da je mlad igrač, perspektivan je igrač, nije bio skup, pretpostavit ću, iako mislim da nije objavljeno kolika je bila odšteta. On je bio u zadnjih 6 mjeseci ugovora
tako da nije ni toliki preveliki trošak, hoće se pokazati, neće pokazati, obje situacije su onako ok, jel nismo nešto previše izgubili. Ono što mi se ne sviđa, zašto sam uopće htio govoriti o njemu je, ne sviđa mi se način dovođenja igrača. To je nešto, ovakav način, to je nešto što rade Dinamo i Hajduk, prvenstveno Dinamo naravno, ali meni se to uopće ne sviđa. Znači ti ideš, kupuješ igrača iz direktnog konkurenta, znači u toj kao borbi za opstanak, iz iste lige, meni se to jednostavno ne sviđa. U zimskom prijelaznom roku, to je ono što je najbitnija stavka. Znači, tebi kao većem klubu, bogatijem klubu, nije ti toliko sad bitno hoće se on pokazati ili ne, doveo si ga za neke sitne novce, a njima je vrlo, vrlo bitan igrač. Znači ti direktno oslabljuješ konkurenta, a tebi to ne znači toliko. To je ono što je, znamo sve one godine šta su radili neki klubovi u našoj ligi, i kako je to izgledalo. Jednostavno mi se zbog toga ne sviđa kad mi to radimo. Ne sviđa mi se kad se to događalo nama, kad je, na primjer, kad smo mi tako u zimskom prijelaznom roku prodavali Dinamu, i isto tako ne sviđa mi se kad mi to radimo nekom drugom. To je jednostavno nekorektno, nesportski, ne fair, po mom mišljenju, jer jednostavno možemo mi reći sada da to je sve fair, mi smo otkupili ovo ono, dali Vukovaru su tu ruke vezane. Znači ti kad dođeš kao veći klub, ponudiš neke novce, naravno da će taj igrač htjeti doći, onda će on raditi tamo pritisak, ovo ono, tom klubu manjem trebaju ti novci. Znači oni nemaju tu izbora, ne mogu oni sad reći, ne može. Teško je to, tako da ti si samom tom ponudom, samim tim što si uopće pokazao interes, ti si izvršio pritisak, i to je to. To je jednostavno kako ti veći klubovi rade. I meni se to uopće ne sviđa. A ne sviđa mi se čak ni na ljetnom prijelaznom roku. Brate, nađi igrača izvan lige. Ili trenera. Ni to mi se ne sviđa. Kada uzimaš, znači, klubu, bilo kojem klubu iz vlastite lige, kada kupuješ igrače, kada uzimaš trenere, to mi se ne sviđa. Nađi nekoga. Jel imaš skauta koji prati bilo šta osim HNL? Što se još tiče ovih transfera tijekom ovog zimskog prijelaznog roka, još bih htio razgovarati o Borni Barišiću. Što se tiče Borne Barišića, on je onako nekako paradoksalno i najpoznatije ime i kao igrač i sve, ali isto tako i najveća misterija. Što se tiče naravno onoga svega što znamo tko je Borna Barišić, znamo gdje je igrao, znamo kakav je igrač, sve znamo o njemu. Ali zašto je misterija? A misterija je u kakvom je on trenutno stanju i što on još može ponuditi ovom klubu. I to je ono što nećemo zapravo znati dok ga ne vidimo na terenu u prvenstvenim natjecateljskim utakmicama. Tek tada ćemo vidjeti za što je on još sposoban i što može ponuditi. Nadam se da su u klubu naravno uvidjeli da on može i da hoće i da će to sve biti super, ali naravno mi kao navijači tek ćemo to moći vidjeti kada krene ovaj drugi dio sezone. Ali ono zapravo još bitnije o čemu sam htio razgovarati što se tiče Borne Barišića, to je jednostavno ono što se tiče zapravo sportske politike. Znači, a ponajviše tu se tiče njegovog mjesta, njegove pozicije. On je lijevi bek, nama nije falio lijevi bek. Dapače, imali smo trojicu, sada smo se i naravno tu je sada nastao problem. Nastao je problem da ti imaš 4 lijeva beka. Borna Barišić je već objavljeno da će biti kapetan, znači on će sigurno igrati i to znači da za ove ostale manje više mjesta nema. Znači Cvijanovića smo se već riješili, Čolina ok, on može biti i tamo neko desno krilo, iako doveli smo sada i desno krilo,
ali ajde, može odigrati više pozicija, može možda biti i zamjena, u redu. Ali zapravo najveći problem ovdje je Roko Jurišić. Znači, ti se sada ispada, tako meni se čini, da si se doveo u situaciju da pošto poto se želiš riješiti jednog od najboljih svojih igrača i možda jednog od najboljih lijevih bekova lige. Ti se doveo u takvu poziciju, igrač koji je još uvijek mlad, koji je još uvijek perspektivan i kojeg bi mogao dobro unovčiti. I ti se sada sa dovođenjem Borne Barišića si se doveo u tu situaciju da se ti takvog igrača želiš riješiti. Koji je možda zadnji od svih koje imamo, od svih problema koje imamo, od svih igrača koje imamo, ti si se doveo u poziciju da se rješavaš jednog od najboljih igrača. I to je ono što mi se jednostavno nikako ne sviđa. Kako će se to razriješiti, naravno vidjet ćemo. Tu me, što se toga tiče, zapravo mi je sekundarno i to kako će se i Barišić pokazati sada i što se tiče rezultata i svega, nego jednostavno iz te perspektive sportske politike mislim da je to onako nije dobro. Jednostavno mi se uopće ne sviđa ništa kako se to odigralo, pogotovo na primjer kada se sjetimo situacije sa na primjer desnim bekom kojeg zazivamo godinama i s kojim godinama, doslovno godinama imamo problema. Tu eto sad možemo reći da se možda riješila situacija, to na jedan jako dobar način, a ovdje si se doveo u situaciju da imaš 4 lijeva beka i sad se rješavaš, opet ću reći, rješavaš se možda jednog od svojih najboljih igrača i jednog od najboljih lijevih bekova lige. Eto, meni se to mi se jednostavno ne sviđa. Jel, kako god ispalo na kraju, to mislim da je nekako promašaj, opet kažem, iz perspektive sportske politike. Eto, toliko o tome, toliko o ovom zimskom prijelaznom roku. Htio sam malo proći sve nekako igrače, neke malo detaljnije, neke malo ne baš toliko detaljno, mislim da nije ni potrebno. Vidjet ćemo naravno kako će to sve ispasti. Morat će se svi su oni pridošlice, a ne pojačanja, dok god ne vidimo to na terenu u natjecateljskim utakmicama i to konzistentno, jel, kroz neki konzistentni period, jel, ne u jednoj, dvije, morat će se pokazati u više utakmica. Ali generalno mislim da možemo biti dosta zadovoljni sa ovim prijelaznim rokom. Mislim da su se neka jako dobra rješenja obavila, pogotovo s obzirom, opet ću reći da je zimski prijelazni rok. Mislim da smo napravili dobre stvari, pogotovo s tim posudbama, sve posudbe s opcijom otkupa, velika stvar, jako dobra stvar za mene što se tiče toga. Tako da nekako mi sve to izgleda ipak malo pozitivnije, a to je nešto što nam svakako treba za nastavak sezone. Pa idemo vidjeti kako će to izgledati. Eto, vrlo brzo nam dolazi ta utakmica s Dinamom, već u nedjelju. I eto, idemo vidjeti kako će se to sve rasplesti. Iskreno ne očekujem borbu za opstanak, pogotovo sada nakon ovog prijelaznog roka. Mislim da će biti to puno bolje, odnosno nadam se, a i to bi bilo stvarno smiješno i poražavajuće da i sada ne bude bolje, jel? Ali eto, uglavnom vidjet ćemo, idemo dalje i idemo vidjeti kako će se to sve rasplesti u nastavku sezone. Toliko za ovaj video. Uostalom, smatram da Mercato treba razoriti.